Lijep pozdrav u vijestima, poštovani gledatelji. U Hrvatskoj je od jučer zabilježeno 5614 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a preminulo je još 65 osoba. U bolnicama je više od 2500 pacijenata. U Osječko-baranjskoj županiji evidentiran je 261 novi slučaj od 667 obrađenih uzoraka. U Osječkoj i Našičkoj bolnici hospitalizirano je 148 osoba, od kojih su 28 na respiratoru. A od ovoga vikenda ponovno je organizirano cijepljenje u Osječkoj dvorani Gradski vrt prvom dozom bez prethodnog naručivanja. Evo izvješća. U Osječkoj sportskoj dvorani Gradski vrt ovoga vikenda odigrava se utakmica masovnog cijepljenja za sve zainteresirane građane koji se do sada nisu cijepili. Cijepljenje organiziraju Nastavni zavod za javno zdravstvo i Dom zdravlja Osječko-baranjske županije, a cijepi se cijepivima Moderna i Johnson. Evo, cijepili ste se, kako je bilo? Dobro. Odlično. Bojim se, ali je prošlo. Nije boljelo? Ma kakvi, ništa. Trebala sam i prije. Zašto niste do sada dolazili? Bilo me strah igle. Evo. A sad što vas je na neki način natjeralo da prevladate taj strah? Jel ste ipak shvatili možda da bi trebali ili zbog nekakvih administrativnih ovih potreba? Pa ne, svi su se cijepili oko mene, pa sam i ja odlučila. Došla sam čisto zbog situacije što ne možeš nigdje ustanove, a trebao sam prije, nije bilo vremena. Da. Radi se i tako da, evo sad sam odlučio, riješio, brže nego što sam mislio. Nigdje ne radim, kod kuće sam, nisam bila ono nekako s nikim uz nekog, ostala sam tako, a malo i straha, tako da evo sad, s obzirom na ove brojeve i sve što se događa, ipak je strah prevladao u odnosu na koronu, na bolest. Jel? Između jednog i drugog ipak je ovo nekako bolje rješenje, pa sam mirnija. Na cijepljenje dolaze građani svih dobnih skupina, a s odazivom tijekom današnjega prijepodneva liječnici su bili zadovoljni. Zadovoljni smo, možda bi moglo biti malo više pacijenata, međutim pretpostavljam da, budući da nakon dugo vremena ponovno radimo na ovom punktu Gradski vrt, da možda još dosta ljudi nije upoznato s tim, tako da je možda manje od očekivanog, ali evo, tek je početak dana, pa očekujemo da će do kraja, do 19 sati, odaziv biti puno veći i da će se više ljudi doći procijepiti. Različiti su razlozi zbog kojih građani tek sada dolaze po prvu dozu cjepiva, a dobar dio njih, svjesni su i sami liječnici, odlučio se iz administrativnih razloga i potrebom za COVID potvrdama. Moja poruka je, bez obzira koji razlog bio zbog kojeg su oni danas došli, ja sam presretna što su došli i neka dođu u što većem broju. Već je toliko o ovom cjepivu, o svemu toliko rečeno, ova naša pandemija skoro 2 godine traje, mi se borimo protiv nje i valjda su svi svjesni da izlaza iz ovoga nema bez cijepljenja. Nemojte me pitati o antivakserima, o njima imam svoje mišljenje. Samo se mogu nadati da će se i ti ljudi prosvjetliti i da će shvatiti da je potrebno izaći iz te svoje neke ljušture, neempatije, sebičnosti i doći ovdje i sve nas zajedno poduprijeti da se ovog zla riješimo što prije i nastavimo da se vratimo u svoje staro normalno. Cijepljenje se u dvorani Gradski vrt nastavlja i sutra od 8 do 13 i od 14 do 19 sati. Na cijepljenje je potrebno ponijeti osobnu i zdravstvenu iskaznicu. Dani nakon pada Vukovara svu strahotu ratnih razaranja donijeli su i mjestima koja su stajala na putu do Osijeka. Među onima koji to najbolje znaju mještani su Ernestinova, koje je prije 30 godina palo u ruke JNA i četnika. I danas sudbina svih mještana se ne zna, pa ovi dani najteže padaju obiteljima. Neupoznatima sa slavonskom zbiljom kasne jeseni 1991. ali svakako i svime što je uslijedilo, vjerojatno bi fraze poput 30 godina je prošlo, ali osjećaji su i dalje isti, zvučale otrcano. No kada obitelji puna 30-ljeća ne mogu zatvoriti to poglavlje, jasno je da su osjećaji možda čak i jači danas. Da smo kao država i pojedinci učinili sve u našoj moći, mi bismo sve nestale pronašli, smatra olimpijac David Šajin, koji još traži posmrtne ostatke svoga djeda. Ubili su, recimo, obitelj Kockar, koja je pronađena ovdje u masovnoj grobnici tu u parku. Prošle godine sam pričao o načinu kako su ubili mog djedu i kako su ga snimili, a sada mogu i reći da je ovdje pronađena Snježana Kockar, ubijena
na način da je i njeno nerođeno dijete bilo probodeno sa bajunetom. Tako da strašne su se stvari dogodile. Nitko za to nije odgovarao. Ja osobno čak niti tražim nekoga da odgovara za smrt moga djeda, nego tražim njegove kosti, njegove posmrtne ostatke. Od potrage, kaže, neće odustati dok je živ. Ernestinovo je 20. studenog bilo poput malog Vukovara, reći će danas Srećko Grbavac. Napad je krenuo 19. navečer, a borbe su trajale sve do 19 sati idućeg dana kada su se branitelji morali povući. Taj dan mislim da je poginilo negdje oko 20-30 ljudi. Osim toga je bila velika i kulturna šteta, ajmo reći, odnesena. Pa znate da je sve kompletno opljačkano, kolonija kipara, eto, sad će uskoro biti 50 godina, jel? I nešto se to povratilo, ali većina toga je, nažalost, uništeno ili nestalo. Ernestinovo je u zadnjim danima branilo 100 pripadnika Zbora narodne garde i 20 pripadnika MUP-a. Naoružanja je bilo neusporedivo manje od neprijateljskog. Od naoružanja smo imali jedan netrezani top sa jednom granatom, dva ručna bacača sa dvije mine, dakle bez oklopa. Imali smo i tri tenka, nažalost dva neuporabljiva. Jedan smo baš na ovaj dan uporabili da bi ovdje probali blokadu u Divošu. Dakle, slabo naoružana pješačka, odnosno pješačka i posatnija ako uključimo MUP-ovce. A ispred nas je bilo, odnosno je već oko ove dobe, oko sela je, osobno sam izbrao 12 oklopa. Nije se takav pritisak dao izdržati. 6 ljudi još se traži. Najstrašnije je to što ovdje žive ljudi koji znaju, definitivno znaju gdje su ostaci tih nestalih. Svi šute. 30 godina šutiti. To je strašno. U galeriji Petar Smajić prikazana je izložba Ernestinova 1991. sjećanja, a koju su pripremili učenici osnovne škole. Na posljednji počinak danas je na Retvalačkom groblju ispraćen Nikola Mak, koji je preminuo u 84. godini života. Cijeli je svoj životni i profesionalni vijek posvetio Osijeku i promicanju njegove kulture, a svoju emisiju vidio u očuvanju njemačke i austrijske manjine u Hrvatskoj, čulo se među ostalim na komemoraciji za Nikolu Maka. Obitelji i prijatelji dostojanstveno su se oprostili od Nikole Maka na komemoraciji u Osječkom dječjem kazalištu. Jedan od najvećih osječkih kulturnih djelatnika vodio je brojne kulturne ustanove i pokrenuo mnoge i danas živuće festivale, a životno poslanje brige o budućnosti njemačke i austrijske manjine u Hrvatskoj gorilo je u njegovu srcu do posljednjega dana, rečeno je na komemoraciji. Osijek je izgubio velikog gospodina. Dakle, neki su rekli, odlazak posljednjeg esekera. Dakle, svima nam je njegov odlazak teško pao, naravno. Dakle, i nama koji smo s njim surađivali i onima koji su ga samo poznavali ovako usputno. Sve ono što je učinio, dakle, i za kulturu grada, kao 25 godina šef kulture u Osijeku, utemeljitelj brojnih manifestacija koje i danas uživamo, a nama Njemcima prije svega od velikog značaja zbog afirmacije i očuvanja njemačke nacionalne manjine u Hrvatskoj. Nikola Mak rođen je 18. studenog 1937. godine u Čemincu. Od druge godine živio je u Osijeku gdje je odrastao i završio pravni fakultet. Po završetku drugoga svjetskog rata kao dijete bio je zatočen u sabirnom logoru za Njemce u Valpovu. Radni je vijek proveo u šećerani u Belom Manastiru, Fondu za kulturu općine Osijek i dječjem kazalištu Branka Mihaljevića u Osijeku. Od 2003. do 2007. godine bio je zastupnik u Hrvatskom saboru kao predstavnik 12 nacionalnih manjina. Za svoj javni angažman dobio brojna priznanja, među njima i pečat grada Osijeka za životno djelo i orden za zasluge Savezne Republike Njemačke. U hotelu Osijek sinoć je otvorena izložba akademskog slikara Dinka Županovića. Izložbu Posebna nadahnuća predstavlja 80 djela u raznim tehnikama. A
Akademski slikar Dinko Županović rođen je u Bilju 1949. godine. Akademiju likovnih umjetnosti završio u Ljubljani 1984. Bio je član Hrvatskog društva likovnih umjetnika Osijek, Vinkovci, Udruge Prizma, a za svoj rad dobio i dvije prestižne nagrade. U hotelu Osijek sinoć je otvorena izložba Posebna nadahnuća, koju čini 80 djela u raznim tehnikama. Ja sam uvijek znao da je jedno kad misliš, drugo je kad kažeš, treće je kad zapišeš, a četvrto je kad stvaraš neku kreaciju i ne daj Bože još po koju kreaciju, pa da onda između toga u toj uzročno-posljedičnoj povezanosti ima neko iskustvo koje će mi pomoći da idem dalje do novih iskustava. Županović je sudionik i više kolonija i humanitarnih aktivnosti. Između ostalog bavi se i grafičkim dizajnom, slikarstvom, crtežom, grafikom, restauriranjem i pedagoškim radom. U okviru 44. Rombergovih glazbeni večer u Centru za kulturu Zigmund Romberg u Belišću održano je natjecanje pjevača amatera Belišćanski superglas. Ovaj je glazbeni program održan po 23. puta uz stručni žiri koji je odabrao tri najbolja kandidata i publika je sudjelovala u odabiru Belišćanskog superglasa. Mladi talentirani pjevači uz pratnju zabavnog orkestra amaterskog kazališta Belišće izvedbama domaćih i stranih hitova pokazali su što znaju. Belišće već godinama razvija glazbenu kulturu među mladima, a dio te tradicije je i natjecanje za Belišćanski superglas koji se održava u okviru Rombergovih glazbenih večeri. U stručnom žiriju bili su Igor Delač, Slavko Batorek i Valentina Pavlović, a odlučili su kako je ovogodišnji Belišćanski superglas Luna Bogdanović iz Narda. Drugo mjesto po ocjeni žirija osvojila je Emina Vujnovac iz Belišća, treće Paula Katavić iz Našica. U izboru publike pobijedila je Iva Kujundžić iz Belišća. Osijek i Dinamo u Zagrebu su odigrali derbi 16. kola prve HNL. Na utakmici je bio naš Dario Andraković koji će nam ispričati kakva je bila utakmica i kako su prošli osječki bijeloplavi. Lijep pozdrav gledateljima vijesti iz Maksimira sa stadiona Dinama. Odigrane je derbi 16. kola Dinamo Osijek koji je završen na kraju 1-1. Ovaj bod više znači za nogometaše Osijeka koji su tako ostali ispred modrih na ljestvici sa 3 boda prednosti. Utakmica je bila zanimljiva, dosta čvrsta kako se očekivalo. Osjećani ipak nešto više prema nazad. Dinamo je imao dominaciju, ali su bijeloplavi prvi poveli u 16. minuti pogotkom Fiolića. Jedna sjajna kontra, Topčagić je gurnio odličnu loptu za veznog igrača Osijeka koji je istrčao sam pred Livakovića i zabio za 1-0. I Osijek se dobro branio cijelu utakmicu, dosta čvrsto nazad. Dinamo je pokušavao, nije tu bilo previše šansi, iako je bilo par intervencija vratara Malenice. I onda u nastavku utakmice također slična igra, sve veća dominacija i pritisak Dinama. I na kraju iz jednog prekida nakon ubačaja Mišića u 80. minuti Bruno Petković izjednačio je na 1-1. Do kraja utakmice ostao je taj rezultat, modri su još pokušavali, ali imao i Osijek iz kontra neke prigode, najveće mjere kada je pucao Isko sa desne strane i Livaković loptu odbio u korner. Vjerujem da su Osjećani zadovoljni rezultatom, a to je najvažnije, što se kaže, cilj opravdava sredstvo i nakon svega su sigurno zadovoljni otišli kući u Osijek. Ostali tu za sada na diobi prve pozicije. Rijeka i Hajduk još nisu odigrali utakmicu. Toliko u ovom izvještaju, a više o utakmici možete pogledati u sutrašnjim vijestima. Nakon sporta pogledajmo i kako nas vrijeme očekuje u nastavku vikenda u prognozi Kristijana Božarova.
Nedjeljno jutro bit će hladno uz vjerojatnu pojavu mraza, a moguća je i magla i niski oblaci koji se ponegdje mogu zadržati i dio prije podneva. Sredinom dana i poslije podne bi trebalo prevladavati sunčano i ugodno toplo uz većinom slab južni vjetar. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 2, tako da očekujemo pojavu mraza, a najviša dnevna mogla bi narasti do 12 ili 13. Slično je na području Osijeka i okolice. Ujutro mjestimičan mraz i magla, sredinom dana i poslije podne dosta sunca uz blagu južinu. Nakon jutarnjeg laganoga minusa, dnevni maksimalac bi mogao narasti do 13 celzijevih stupnjeva. U ponedjeljak promjena vremena, posvuda sve oblačnije, a kako se dan bliži kraju, očekuje se i mjestimična kiša. Vjetar će okrenuti na slab sjeveroistočnjak sa jačanjem prema večernjim satima. Jutro će u ponedjeljak biti malo toplije, vjerojatno bez mraza i uz temperaturu od 1 do 5, a najviša dnevna temperatura s obzirom na dolazak oblaka i kišu krajem dana bit će do 10 stupnjeva. Utorak promjenjivo, uz dosta oblaka, još mjestimice može pasti malo kiše, a poslije podne je moguća i koja zraka sunca. Puhaće umjeren sjeverac. Temperatura zraka uglavnom između 4 i 8 celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.